Pozdrav ljudi, dobrodošli na Kriptoentuzijaste. Danas govorimo o nova pravila za kriptovalute u Europi. Nova pravila za kriptovalute u Europi. U Europi se pojavljuju nova pravila, definirajući novo doba u industriji blockchaina i kriptovaluta. Promjene nisu neočekivane, s obzirom na to kako predstavljaju aktualizaciju procesa koji su započeli prije mnogo godina u potrazi za značajnim regulatornim okvirima za industriju u nastajanju. Aktualizacija kriptoregulacije u Europi. Vrijedi napomenuti da je većina okvira koji se uvode u Europi finalizirana prije nekoliko mjeseci. Dani su rokovi koji omogućuju prilagodbu novom dobu, a većina rokova istekla je u prosincu 2025. Primjerice, Uredbu EU o tržištima kriptoimovine MiCA formalno je usvojio Europski parlament 20. travnja 2023., a objavljena je u službenom listu 9. lipnja 2023. Iako je EU MiCA implementirala u fazama, vlasti su počele s uvođenjem okvira u državama članicama, čime je okončana era sivih zona u većem dijelu Europe. Općom implementacijom, cijela Europa od sada će djelovati prema istom skupu pravila. Ona pokrivaju. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidio sadržaj, pretplatite se na kanal kriptoentuzijasti.io i zapratite nas na drugim društvenim mrežama za još kriptoedukacije, analiza i aktualnih tema.